prigodnim programima obilježen Dan grada Vukovara i blagdan zaštitnika Svetih Filipa i Jakova. Studentska organizacija AISEK i Županijski savjet mladih u Osijeku organizirali 9. Career Day. U Osječkom rektoratu predstavljene mogućnosti suradnje znanosti i gospodarstva. Dobro večer, vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod spomenika na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata te misom zadušnicom koju je u crkvi Svetog Filipa Jakova predvodio gospičko-senski biskup monsignor Mile Bogović, u Vukovaru je obilježen Dan grada i blagdan zaštitnika Svetog Filipa Jakova. U sakralnoj ljepotici crkvi Svetih Filipa Jakova, koja dominira vukovarskom vizurom, započeo je vjerski dio obilježavanja ovogodišnjeg Dana grada Vukovara. Sa oltara je tom prigodom poručeno kako postoji paralela između apostola Filipa Jakova i Vukovara kojega su zaštitnici. Poput njih koji su ustrajno svjedočili istinu Isusu, ni Vukovarci se ne smiju pokolebati, poručeno je, nego ustrajno svjedočiti istinu i spašavati povijest. O tim su riječima brojni vjernici razmišljali potom u procesiji koja se ulicama grada uputila prema križu na ušću rijeke Vuke u Dunav. U put, tek malo duži od kilometra, stala je sva prošlost i sadašnjost grada. A sadašnjost, kao ni drugdje, ni Vukovaru nije laka. No zato postoje prilike kada se gradu Slavljeniku zaželi ono što eventualno još nema. Više radnih mjesta i više mladosti da se vrate. Koji još nisu. Želim sve najbolje kao i svi. Što je ono što grad nema, a trebao bi ili želite da ima? Pa evo, svi kažu treba posla i da mladi ostanu, evo i to je stvarno ono što bi trebalo biti. A ja se nadam da je potencijala ima i da će to biti. Uvijek može biti bolje i treba se truditi, međutim ja sa mojim godinama i sa mojom situacijom sam zadovoljna ovdje gdje živim i kako živim. Znači treba se prilagoditi i težiti normalno boljem, ali onoliko koliko su mogućnosti. Nakon okupljanja kod križa na ušću Vuke u Dunav, građane i njihov grad blagoslovio je monsignor Mile Bogović, gospičko-senjski biskup. I stjegovi su podignuti, te su u znak mira na sve četiri strane svijeta poletjeli i bijeli golubovi. Već 10 godina svoje golubove za gradske svečanosti ustupa umirovljeni hrvatski branitelj, kojemu su, oni kaže, uz Vukovar jedina strast, ali i način da iskaže svoje želje. Bijeli golub se uvijek pušta sa najboljim željama, prije svega mir i zdravlje stanovnicima ovoga grada bez obzira ko su i što su. Vukovarci su i u nastavku dana uživali u prigodnim sadržajima povodom Dana grada. S turističkim eventima, sportskim susretima mladih i koncertnim poslasticama ova će noć u Vukovaru biti duga, raznovrsna i zabavna. Čelni ljudi grada heroja današnji dan obilježili su i radno s ciljem stvaranja preduvjeta za brži svekoliki razvoj Vukovara. Potpisan je tako sporazum između grada, Hrvatskih željeznica, Vukovarske gospodarske zone i tvrtki M, San i Agit o sufinanciranju izgradnje, odnosno sanacije industrijskih kolosijeka u Vukovarskoj gospodarskoj zoni. Ovaj su dan u Vukovaru obilježili događaj u službi revitalizacije gospodarstva. U tome treba, kako se očekuje, prednjačiti Vukovarska gospodarska zona, no njezin razvoj može do punoga zamaha doći tek kad joj se omogući pristup teretnih vlakova. Postojeći kolosijeci zbog derutnosti godinama izvan pogona bili su u tome kamen spoticanja sve do danas. Njihova je sanacija od želje danas postala izvjesna budućnost. Temeljem sporazuma o sufinanciranju izgradnje, to jest sanacije industrijskih kolosijeka, te će tračnice za 2 mjeseca opet biti u stanju usmjeravati teretne vlakove prema izvoznim ciljevima. Ovaj ugovor je upravo ono što je trebao gradu Vukovaru za razvoj gospodarske zone, a sam završetak ovoga projekta, kako sam čuo danas od predsjednika Hrvatske željeznice, će početi, znači, već sa realizacijom za 2 tjedna. Teretni kolosijeci olakšat će povezivanje gospodarskih subjekata u poslovnoj zoni, olakšat će i izvoz roba, a profit očekuju i u HŽ-u nositelju investicije u kontekstu, naravno, kargu službe. Ukupna ova investicija je predračunska vrijednost, što ne znači i konačna, ali najmanje, dakle, 3 milijuna 700 tisuća kuna,
kolosek je u lošem stanju, mi ćemo ga dakle obnoviti, dakle da bude spreman dakle za industrijske potrebe, ono što će se dešavati u industrijskoj zoni. Radovi će krenuti, ja se nadam, evo za 10 dana, jučer smo i naša tvrtka Čer koja će biti nosio s toga sa lokalnom upravom, sa upravom i kooperantima iz ovog područja. Dakle, oni će krenuti što je prije moguće, pribavio se cjelokupan materijal, financijska sredstva su osigurana, dakle nema ni jednog razloga dakle, da to ne završimo, što je preduvjet dakle, i za ostale investitore da bi mogli računati na jednu dobru komunikaciju unutar gospodarske zone. Osim ovog sporazuma, u Vukovaru je potpisan još jedan koji će nedvojbeno obogatiti kvalitetu života Vukovaraca, posebno onih koji se služe internetom. Bez kune troška za gradski proračun na korist građana, uskoro će u središtu Vukovara, te kod tržnice u Borovu naselju, biti osposobljen sustav besplatnog interneta. Besplatni projekt je projekt zamišljen tako da u konačnici na određenim lokacijama, prometnim, znači gdje postoje veliki broj ljudi, nazovimo to tako, u ovom slučaju je to prvenstveno centar grada Vukovara, znači omogućimo besplatan pristup internetu kroz bežičnu tehnologiju, znači Wi-Fi. Većina ljudi zna šta je to i s obzirom da tehnologija napreduje, kako napreduje, većina ljudi ima neki uređaj koji znači omogućuje spajanje na tu našu postojeću mrežu. Znači, na dva mjesta u gradu Vukovaru bit će moguće u krugu 500 metara imati koristiti ove usluge. Jedna lokacija je centar grada Vukovara gdje ćemo na gradsku zgradu znači staviti, nazovimo to antenu, a druga lokacija je znači tržnica u Borovu naselju, gradska knjižnica gdje će također biti tamo postavljena znači taj uređaj. Ovo su prve dvije lokacije na kojima će se u Vukovaru aktivirati besplatni internet, no s obzirom kako se grad proteže duž 15 km, sasvim je izvjesno da će se na njegovim krovovima pojaviti još antena u službi konekcije sa svijetom. Studentska organizacija AISEK i Županijski savjet mladih organizirali su danas na Ekonomskom fakultetu u Osijeku manifestaciju pod nazivom Career Day. Riječ je o susretu i međusobnoj razmjeni iskustava, želje i potrebe potencijalnih poslodavaca s jedne te studenata i srednjoškolaca kao radno sposobnih kadrova s druge strane. Career Day već 9. godinu zaredom okuplja na Ekonomskom fakultetu u Osijeku niz poslodavaca koji izražavaju svoje potrebe za radnom snagom i kadrovima, te studenata koji s potencijalnim poslodavcima razmjenjuju vlastite podatke i ostavljaju životopise. Ove godine otišlo se u organizaciji Career Daya korak dalje, te je osmišljeno i dodatnih sadržaja poput korisnih radionica i predavanja koje su imali za cilj educirati mlade ljude kako se što bolje predstaviti na tržištu rada. Recesija je i slabo se zapošljava, tako da smo mi ove godine kroz različite radionice koje smo osmislili zapravo pokušali studentima na jedan način dati neka nova, drugačija znanja kako bi pristupili poslodavcima na jedan malo inovativniji način i samim tim se tako zaposlili i bili zanimljivi tim poslodavcima. Od radionica posebno valja izdvojiti nekoliko koje su poučavale studente kako iskoristiti nove tehnologije u prezentaciji svojih vještina. Cijela ideja ovog projekta i općenito nekakva ideja samog AISEK-a kao studentske organizacije je pružiti mladim ljudima priliku. A na mladim ljudima je zapravo da tu priliku prepoznaju i iskoriste i na neki način razviju sebe i svoje vještine za buduće tržište rada, za budući život općenito. Razvoj novih tehnologija ujedno omogućuje i nove mogućnosti pri traženju posla, a upoznavanje studenata i poslodavaca s ovim mogućnostima omogućuje brže i učinkovitije zapošljavanje i kvalitetniju komunikaciju između poslodavaca i studenata, zaključeno je na današnjem Career Dayu. Manifestaciji, koja se 9. godinu zaredom u svrhu poboljšanja zapošljivosti, održava na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa danas je u auli rektorata Osječkog sveučilišta održalo prvi okrugli stol znanosti i inovacije, namijenjen gospodarstvu i znanstveno-istraživačkom sektoru. Cilj je približiti gospodarstvenike i istraživače u cilju kapitalizacije inovacija.
Svrha ovog okruglog stola prije svega je izgradnja dugoročnih partnerstava između ustanova koje se bave znanstvenim istraživanjima te gospodarskih subjekata kroz prezentaciju njihovih kompetencija, stručnosti i usluga te analizu potreba za suradnjom. Osječko sveučilište sve češće organizira događaje čiji je cilj unapređenje upravo sinergije znanosti i gospodarstva. Naše sveučilište je prepoznalo to kao jednu stratešku odreznicu, ne samo obrazovanje, nego transfer tehnologije, transfer znanja u gospodarstvo, što je preduvjet za ne samo regionalni razvoj, nego i za razvoj Republike Hrvatske. Na okruglom stolu sudjelovat će predstavnici akademske zajednice, dakle istraživači koji su zainteresirani za transfer tehnologije, za natjecanje u sklopu fondova, pretpristupnih fondova i dakle projekata koji se raspisuju u okviru IPA prije svega sheme, ali vrlo je važno spomenuti da će danas biti i predstavnici gospodarstva. Nakon Osijeka ovi će se okrugli stolovi održati i u Splitu, Zagrebu i Rijeci. Projekt je inicijativa Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa, provodi se od 2009. godine, a osnovni cilj ukratko rečeno je dakle pojačati suradnju između visokoškolskih institucija i znanstvenih i istraživačkih organizacija sa gospodarstvom. Nakon toga slijedi objava novog natječaja za dodjelu bespovratnih sredstava i u biti zato smo mi skupa ovdje da bismo inicirali što bolju apsorpciju tih sredstava. Cilj ovih partnerstava leži prije svega u zajedničkim prijavama projekata na natječaje za dodjelu sredstava Europske unije. Do sada je u okviru ove sheme financiranja dodijeljeno ukupno preko 2,5 milijuna eura bespovratnih sredstava za aktivnosti transfera tehnologija i komercijalizacije istraživanja. Cijene motornih benzina od ponoći su veće za 10, odnosno 11 lipa po litri, pa obje vrste ininog Euro Supera 95 koštaju više od 10 kuna po litri. Povećane su i cijene plavog dizela i lož ulja, dok su inin Euro dizel i obični dizel pojeftinili. INA od danas svoj Euro Super BS 95 prodaje po cijeni od 10 kuna i 2 lipe po litri, a Euro Super BS 95 klas po 10 kuna i 7 lipa. Nova cijena ininog Euro Supera BS 98 je 10 kuna i 39 lipa. Za 11 pak lipa pojeftinile su dvije vrste ininog Euro dizela, Euro Diesel BS i Euro Diesel BS klas. Za 9 pak lipa pojeftinio je obični inin dizel. Poskupljenja ima još, te tako plavi dizel poskupio za 16 lipa, a loži živo ulje ekstra lako za 18 lipa po litri. Šta mislite o tom poskupljenju goriva? Pa ne znam, meni to iskreno ne znači puno, pošto imam 40 kuna, ono, cijeli tank. Tako da, ali ne znam, vjerojatno za one aute koji, ne znam, puno troše, imaju dosta više. U stvari, poskupljenje puno značilo na njih. Strašno, strašno, pogotovo za ovo krizno vrijeme. Ali izgleda, zato je poskupilo, pošto je sve u krizi, sve poskupljuje, a mi sve manje i manje novaca imamo danas. Još će više poskupiti. Zašto tako mislite? Pa zato što sve poskupljuje. Što je skuplje, drža i bolje. Jer će porezi. To je moje razmišljenje. Katastrofa. Moji imaju dvoje voze, pa to je strašno. Pljačka, prijatelju moje. Država se hoće izvući zbog nekih dugova što su neki pokrali 400 milijuna kuna i niko ne to ne odgovara. Dobije par godina zatvora, a mi umirovljenici pušimo zbog toga, mislim, oprostite na izrazu. Za sutra nam prognostičari najavljuju djelomice sunčano, vjetrovito i osjetno svježije vrijeme. Uz povremeno više oblaka, mala je mogućnost za kratkotrajnu kišu ili lokalni pljusak. Puhat će umjeren, povremeno i jak sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 5 do najviših dnevnih 15 celzijevih stupnjeva. Na kraju smo večerašnjeg dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.
tri kola prije kraja prvenstva Vlado Bilić treći je trener na klupi osječkog nogometnog prvoligaša. Epilog je to jučerašnjeg razrješenja Branka Karačića, funkcije šefa stručnog stožera Bijeloplavih, nakon kojeg je uže klubsko vodstvo ovlastilo sportskog direktora Vladu Bilića da vodi prvu momčad u preostala tri kola prve HNL. Razlozi ovakvog raspleta prezentirani su na izvanrednoj konferenciji za novinare. Već sama činjenica da tri kola prije isteka prvenstva mi matematički nismo osigurali opstanak u prvoj nogometnoj ligi. Mislim da to sve govori. Za to sigurno isključivi i jedini krivac nije Branko Karačić. Svi snosimo svoj dio odgovornosti od uprave preko igrača koji igraju na terenu, ali dakako i do stručnog stožera na čelu sa trenerom. Špehar je podsjetio kako je Karačić bio doveden od strane bivše uprave, a koja je upravo na njegovom predstavljanju prošle jeseni sama iznenadno odstupila. Jučerašnjem razlazu prethodio je razgovor Karačića s predsjednikom i direktorom na kojem je iznio svoj čvrsti stav kako sljedeće sezone neće trenirati Osijek. Nakon toga je gospodin Karačić otišao i malo dalje i bacio sumnju na ono što se kroz medije u zadnjih mjesec do dva dana dosta kritički pisalo o igri nogometnog kluba Osijek na terenu, pa i poneka strelica prema treneru, što smatram da je u profesionalizmu sasvim možda je nekad i normalno, ali ono što je zasmetalo je taj dio da je bacio sumnju da iza toga stoji uprava. Karačića ugovor s Osijekom veže do 15. lipnja, pa vjerojatno i zbog toga još nije htio sam stati pred novinare i kamere. No očito kako je definitivno puklo zbog ponora nepovjerenja na relaciji Karačić čelnici kluba. Da smo mi, osobno ja i gospodin Matković ili cijela uprava, znači stojimo iza te hajke, kako je on nazvao, protiv njega, da ga mi nismo dovoljno zaštitili, da što više smo poticali pojedine novinare da pišu protiv njega. Što želimo, evo ovdje sve vas pogledati u oči, ako iko od vas tu ima da to kaže, da se to dogodilo, neka slobodno javno ovdje kaže. Sportski direktor Vlado Bilić već je u nekoliko navrata samostalno vodio prvu momčad Osijeka, a sada je dobio isti zadatak u preostalim prvenstvenim susretima protiv Varaždina, Karlovca i Slaven Belupa. A mojih 30 godina neprekidnog rada u nogometnom klubu Osijek i u prvoligaškom nogometu daje mi za pravo da ću sigurno znati odgovoriti na ovu postavljenu zadaću prema mene. I koristim prigodu, imam prethodniku koji je bio prije mene da mu poželim uistinu sve najbolje u njegovom privatnom i sportskom životu, ma gdje bio. Bilić je vodio momčad s klupe već u današnjem prijateljskom susretu Bijeloplavih protiv četvrtoligaša Elektre, a debitirat će u borbi za bodove u petak u Varaždinu.